Hrvatska komora dentalne medicine i ove je godine tradicionalno obilježila Dan zaštitnice Svete Apolonije. U pučkoj kuhinji Caritasa župe Svetog Antuna Padovanskog na Svetom Duhu, predstavnici komore održali su edukativnu radionicu s korisnicima na temu oralnog zdravlja. Korisnici su dobili praktične savjete za oralnu higijenu i oralno zdravlje, te su upoznati s ostvarivanjem prava na dentalnu zaštitu prema pravima iz obveznog zdravstvenog osiguranja, a dobili su i poklon pakete sa sredstvima za oralnu higijenu kako bi im se na taj način barem malo olakšalo teško materijalno stanje. Pa evo, iz razgovora sa korisnicima, budući da sam naravno nešto ranije najavio uopće ovaj događaj, vidim da se pokazali jako velik interes za ovakvu inicijativu koja je došla iz Hrvatske komore dentalnih liječnika, dentalne medicine, a na kraju krajeva to su pokazali i svojom prisutnošću ovdje, čini mi se malo i u većem broju nego inače, jer oralno zdravlje je očito bitno, a korisnici pučke kuhinje, nažalost, ne mogu se sami priuštiti i nisu, nažalost, ni upućeni određena prava koja imaju ovoga vezano za ostvarivanje tih prava po pitanju oralnog zdravlja. Tako da mislim da ova inicijativa i ova konkretna akcija je itekako plodonosna za korisnike, redovite korisnike pučke kuhinje. Pa ja vam mogu reći da je jako dobro, pametno sve i to sam jedva čekali, jer sam inače razmišljao o tome da bi si dao, jer koliko vidite da nemam zubi, ne, pa da bi išao, ali teško je odlučiti. Inače, što se tiče ovoga, jako dobro i poučno. Na koncu konca, što je i doktor rekao, da čovjek samo sebi ovisi koliko higijenu drži do sebe, ne. Rekli su liječnici da su i socijalno osjetljivi, da svi koji nemate svog stomatologa, da imate priliku se njima obratiti, da će vam pomoći. A to ću i napraviti ravnatelju Vladimiru, ću dati svoj broj telefona pa da mogu u kontakt sa doktorom pa kad bi to bilo moguće ostvariti. Dolazak predstavnika komore u pučku kuhinju na Svetom Duhu gesta je kojom se želi pokazati poštovanje prema korisnicima i odgovornost prema potrebitima, te podržati djelovanje pučke kuhinje koja se brine o tome da pojedinci i obitelji mogu svakodnevno pojesti topli obrok jer su im nesretne životne okolnosti ugrozile egzistenciju. Do suradnje je došlo na moju inicijativu, obzirom da sam jednom gledala prilog na televiziji vezano s pučku kuhinju i uglavnom sinila mi je ideja. Našem predsjedniku komore, doktoru Hrvoju Pezi, sam predložila, on je obje ručke prihvatio i ja i moje kolege smo se onda dogovorile, sjele i aktivirale da se ovaj dan izrealizira. Znači, nama je bila želja iskazati poštovanje prema ovim ljudima koji su zapravo ih je zadesila ta nesretna sudbina, a isto tako podržati rad ove kuhinje pučke koja se brine da ti ljudi kojima su spletom nesretnih okolnosti ostali bez egzistencijalnih, dakle, stvari u životu, da im na neki način, evo, uljepšamo današnji dan, da podržimo, dakle, nesebičan rad fra Vladimira Vidovića i da na neki način ovo naše druženje povodom Svete Apolonije pređe u tradiciju. Inače, Hrvatska komora dentalne medicine povodom dana Svete Apolonije, koji je sutra, organizira mise za doktore dentalne medicine, zatim za zubne tehničare, također i za sve zaposlenike koji rade u timovima dentalnim. I ove godine smo htjeli napraviti još jedan novi iskorak, pa smo se tako, evo, odlučili učiniti još jedno dobro djelo i podržati rad ove ustanove. U novije vrijeme, prije 30 godina, obilježavanje Dana Svete Apolonije pokrenuli su doktori dentalne medicine u Hrvatskom Primorju. Nakon osnutka Hrvatske stomatološke komore u Zagrebu od 1996. nastavljeno je slavljenje zaštitnice pacijenata i dentalne struke redovno na njezin dan 9. veljače diljem Hrvatske.